Iako nikad prije nisam ronio, znao sam već odavno da želim da se bavim s tim. Samo sam čekao priliku koja mi se i ukazala. Nisam ni sanjao da ću se toliko zaljubiti u taj sport. Sjećam se svog prvog ulaska u more. Kada nisam znao ni pošteno obući odijelo, nisam znao kako nategnuti pušku, tako je sve krenulo. Otkrio sam nevjerojatnu simbiozu opasnosti i meditacije. U međuvremenu sam uspješno završio AIDA 1 i AIDA 2 kurseve za freediving, podvodni ribolov. Naučio sam vezat predvez, ispravljati strijelu, naoštriti je, naučio sam rezat gume na koeficijent, vezat konstruktor čvorove. A da mi je neko rekao u maju da ću biti u stanju čekat ribu na 10 metara dubine i pogoditi je nakon 100 sekundi, ne bi mu vjerovao. Pokušavam da nađem riječ kojima bi dočarao to meditativno stanje koje uđem kada zaranim. Stanje potpune kohezije i stapanja s prirodom. Ono što sam od prvog momenta toliko zavolio je ta selektivnost u podvodnom ribolovu i mogućnost da birate ribu koju želite pojesti na večer. Shvatio sam da moram zaroniti jako tiho, ne praviti nikakve nagle pokrete, ne proizvoditi zvukove, da bi se kući vratio s večerom. More je moj život, gdje se ekstrem sastaje s unutrašnjim mirom, gdje lov na plijen postaje lov na samog sebe, gdje svaki trenutak donosi spoj sa suštinom postojanja. Volim te more i hvala ti more. Hvala.